Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Vlatko Štampar predstavio bolju polovicu Brdovcu. Ima sve više i više komičara, ljudi mogu birati. Lovačko društvo Vidra iz Dubravice održala svoju izbornu skupštinu. Mogu da sam jako zadovoljan. Sutra na Trgu žrtava fašizma, ženama se na njihov dan daruju lončanice. Na kompliciranom raskrižju u Krapini postavljeni semafori i kamere. Investitori su Hrvatske ceste. Vlatko Štampar svojim stand-upom Bolja polovica dobrano je nasmijao brdovečku publiku koja je komičara nagrađivala čestim pljeskom. Bio je to pun pogodak. Mrtva srna, ako ostavim, ćemo imati razgovor ili će biti hanom je srnica dobra, je? Vlatku Štamparu i vječnoj temi muško-ženskih odnosa brdovečka publika smijala se do suza. Prvi put da gostujem u Brdovcu i ono velo, mislim, žao mi je da nisam prije došao, nisam znao da će biti toliko interesa, napunila se dvorana, baš je bilo lijepo i ne znam, ono, držim se uglavnom tema koja mislim da svi imamo neke probleme i da se svi mogu poistovjetiti, nevezano ako je ono, došao stari bračni par od 50+ i neki mladi, ono, mislim, svi na kraju krajeva imamo iste probleme, ono, najljepše se smijati istini i ne znam, nekako mi je lijepo to, ono, jak ti se ne dopadne, mislim, istina, to se dogodilo se. Čini nam se da je na sceni došlo do izjednačenosti predstava i stand-upa i jedno i drugo uspjeva. Mislim da je 18 godina negdje scena u Hrvatskoj i mislim da je sad došlo do nekog nivoa gdje se lagano natječe kazalište stand-up po nekoj popularnosti, a i uvijek su nekako bolje prolazile komedije nego ono, ljudi ko da imaju dosta tih sivila i loših stvari u životu pa ne da još gledati dramu, nego ajmo se malo nasmijat. A stand-up je ono, sad stvarno postao popularan i ima sve više i više komičara, ljudi mogu birati, naći se nekog komičara koji im stvarno odgovara po nekom stilu i razmišljanju. Ovaj komičar priprema i nešto novo. Sada je to turnija za 15 godina karijere i to je sad do 4. i 5. mjeseca i plan je onda krajem godine skrenut sa novim 6. showom. Kad je kretao, Čakovčanin nije očekivao ovakvu pozornost i slavu. Čim sam probao, znao sam da bi to bila super stvar, ko taj ispušni ventil, šta god radim u životu, super, ali ću imati jednom tjednom, mogu doći nastupati 10 minuta za publiku u nekom kafiću, baš to bi moglo biti fora. Ali ono, velim, ni na kraj pameti, treba sam postati arhitekt, ljudima graditi kuće, a nekak mi je draže i slađe nasmijavati ih. Bolja polovica predstava je koja govori o tome kakvi smo kad smo sami i kakvi smo pred drugima. Show je to o lažnim insta fasadama, iskrivljenim vrijednostima, tajnama, iskrenosti, sramu i ljubomori na šaljiv način. Lovačko društvo Vidra iz Dubravice održale svoju izbornu skupštinu. Članovi su prihvatili podnesena izvješća i predvodništvo društva tijekom sljedeće 4 godine povjerili su novom starom predsjedniku Matiji Knežiću. Za predsjednika Lovačkog društva Vidra iz Dubravice izabran je Matija Knežić, pred kojim su novi zadaci i planovi. Imamo 4 godine ispred nas, 4 godine smo već odradili. Pa evo, mogu da sam jako zadovoljan da smo napravili puno posla, puno se napravilo ovoga u lovištu na lovačkom domu. Evo, zahvalio bih se svima koji su nam pomogli na bilo koji način, jer bez njih evo ne bi mogli realizirati sve ove svoje projekte koje smo imali, koje smo si zadali. Prije 4 godine izabrali smo novog predsjednika, danas smo samo to potvrdili, ne samo novog predsjednika, nego kompletni izvršni odbor, tako da stanje je redovno, funkcioniramo. Imamo mlade ljude i smatramo da je to jako dobro i zato smo ponovili jedne te iste izbore praktički nakon 4 godine. Zapravo je vrlo teško voditi jedno lovačko društvo. Puno je tu obaveza i odricanja, ali evo ako imate ovakvu dobru ekipu kako ja imam, nije vam niš problem, zato jer evo sve u dogovoru riješimo i nema nikakvih problema. Sve funkcionira u savršenom redu. Stanje u lovištu je zadovoljavajuće. Završili smo ovu našu lovnu sezonu, znači na lovove, na plemenitu divljači, na štetočine. Tako da je sve pod kontrolom, radi se standardno svake godine skoro isto, znači popunjavamo hranilišta, iznosimo hranu za visoku i za nisku divljač tokom cijele zime. Ove godine smo imali par dana samo snijeg i velike minuse, ali te dane smo mi bili na terenu, nismo bili u foteljama, tako da i u sve ostale dane u jesenskom periodu, zimskom periodu, ovom proljetnom, odnosimo hranu na hranilište. Vozeći se ovim krajem, čini se da je divljači sve više. Divljač ima, hvala Bogu, evo ga, pojavio nam se čak i čagalj, tako da tu bi možda i srneća divljač nastradati, ali evo ga, mi reduciramo, to pokušavamo rješavati na najbolji mogući način.
način tako da bi imali dovoljan broj srneće divljači, da bi imali dovoljno sitne divljači, fazana, zeca. Isto tako imamo evo i divlje svinje koje nam isto rade neku štetu, ali pokušavamo to riješiti i svesti na minimum. Lovačko društvo Vidra iz Dubravice čine dvije lovne jedinice. Lovna jedinica Dubravica i lovna jedinica Marija Gorica. Izvrsno surađujemo. Evo imamo nekih malih problema na terenu što se tiče krivolova, ali i to rješavamo sa nadležnim institucijama. Isto tako neki ljudi nisu informirani pa misle da mi hodamo u krivolov, tako da bi bilo dobro da se ne zove onda policija, lovni inspektor, nego da se nama obrate pa ćemo mi objasniti ljudima da mi moramo odraditi svoj dio posla. Ako neko izgubi svog lovačkog psa ili se nađe na nekom dijelu terena, znači to je lovac, taj lovac ne hoda tamo sa napunjenim oružjem, mi znamo propise, mi smo obični ljudi, mještani ovih krajeva i uvijek smo spremni za razgovor sa svakim. Ovo lovačko društvo ne stagnira po pitanju članstva. U zadnje vrijeme se sve više počelo mladih dečki priključiti našem lovačkom društvu, našem radu i pa ja se nadam da bude se to i nastavilo u budućnosti, da imamo čim više novih članova. S lovačkim društvom Vidra iz Dubravice na izbornoj skupštini u njihovu lovačkom domu bila su lovačka društva iz Zaprešića i okolnih općina. Sutra se obilježava Međunarodni dan žena. Ideja se pojavila početkom 20. stoljeća u doba brze industrializacije i gospodarskog rasta, uslijed čega je dolazilo do prosvjeta potaknutih lošim radnim uvjetima. Tijekom godina praznik je izgubio svoju ideološku osnovu i postao prilika da muškarci svoju ljubav i poštovanje prema pripadnicima suprotnog spola pokažu na razne načine. Tako će sutra u Zaprešiću na Trgu žrtava fašizma 5, kao i prošle godine, žene na dar dobiti lončanicu kao znak pažnje. Navratite i s cvijetom se doma vratite. Na državnoj cesti koja ide kroz Krapinu i dalje prema Pregradi, pokrenuto je projekt rješenja željezničkog prijelaza prema Bregovitoj ulici. Na kompliciranom raskrižju tako su postavljeni semafori i kamere. Zbog više incidenata, od kojih je jedan skoro doveo do ekološke katastrofe, moralo se nešto poduzeti na raskrižju i pružnom prijelazu prema Bregovitoj ulici u Krapini. Zajedno sa Hrvatskim cestama je pokrenut projekt rješavanja tog željezničkog prijelaza. Naime, prije nekoliko godina, prilikom naleta vlaka na kamion sa kemikalijama, je nastao skoro jedan incident, možemo tako reći, a bilo je i nekoliko naleta na vlaka na automobile s obzirom na sam prijelaz. Dakle, pokrenuto je rješavanje problema prolaska preko pruge zajedno sa Agencijom za istraživanje željezničkih nesreća, HŽ infrastrukturom, resornim ministarstvom kao i Hrvatskim cestama. Dakle, nakon puno varijanti koje su napravljene, s obzirom da je to jedno raskrižje koje nije baš moguće jednostavno riješiti, koje je vrlo široko, tako da je nemoguće osigurati sa polubranicima. Dakle, isto tako trajektorije kamiona, autobusa nije baš lako zadovoljiti, jer praktički pod 180 stupnjeva ako ulaze u ulicu Ivana Rendića iz Bregovite moraju ući u suprotnu traku. Nađeno je rješenje na koje je pozitivno mišljenje dala Agencija za istraživanje željezničkih nesreća, Ministarstvo unutarnjih poslova, resorno ministarstvo i svi dionici, tako da će se to raskrižje semaforizirati. Osim semaforizacije, postavljene su i kamere koje će imati pregled raskrižja i tako dodatno regulirati promet na ovoj kompleksnoj dionici. Što ste vidjeli i semafor u ulici Ivana Rendića je postavljen malo niže kod porezne uprave, tako da u slučaju da opet dođe autobus, vlak ili nešto na željezničku prugu, a ne može se uključiti, dakle, u promet, s obzirom da ova cesta iz Hrvatskih branitelja prema Rendićevo imala prednost, da može uzeti trajektoriju i da može ući, a automobili koji možda dolazi iz ulice Ivana Rendića da onda stanu malo niže, tako da se može, dakle, normalno proći preko tog raskrižja. Investitori su Hrvatske ceste, evo, možda će stvoriti u trenutku nailaska vlaka kad će se paliti crveno svjetlo na semaforima, tako da i oni koji se nađu na željezničkoj pruzi da mogu proći, možda će to u određenim trenucima možda stvoriti malo gužve, ali s aspekta sigurnosti to je sigurno najbolje rješenje. I kad smo morali vagati da li sigurnost ili
možda komocija, išlo se na sigurnost. Semafori su već postavljeni i sad se još samo moraju testirati prije puštanja u pogon, nakon čega ovo križanje više neće zadavati toliko glavobolje sudionicima u prometu. Uoči sutrašnjeg Međunarodnog dana žena, zagorski SDP-ovci podsjetili su kako borba za apsolutnu ravnopravnost, kao i borba protiv nasilja nad ženama, traje i dalje. Ovom prilikom predstavljeno je sve učinjeno u Krapinsko-zagorskoj županiji od prihvaćanja rezolucije Sigurno mjesto za žene. Krapinsko-zagorska županija, gdje SDP sudjeluje u obnašanju vlasti, je prva županija u Hrvatskoj gdje je većina općina i gradova donijela rezoluciju Sigurno mjesto za žene. Zašto je to bitno? Bitno je jer raste nasilje, jer smo svakodnevno sudionici raznih tragičnih događanja gdje su nažalost žene zlostavljene, ugrožene, udarane i ubijene. SDP se protiv toga bori. SDP je jedina hrvatska stranka koja u izbornom ciklusu, dakle, ima takozvani zip model, to znači da na izbornim listama idu muškarac, žena ili žena, muškarac. Dakle, to je također jedan mali, ali slatki doprinos punoj emancipaciji. Reći ću, spola koji je u većini balkanskih i podbalkanskih istočnih zemalja, istočnoeuropskih zemalja, zapravo stavljen u neki drugi plan i po visini osobnog dohotka i po broju mjesta upravnim odborima, dakle žena. I zapravo ako se osvrnete oko sebe, zapravo u svemu. Više od 40 lokalnih jedinica u Hrvatskoj, najvećim dijelom one gdje upravlja SDP, proglasilo tu rezoluciju i provodi, odnosno već su proveli neke konkretne mjere. Ono što svakako treba naglasiti, da se aktivnosti već provode, o tome će detaljnije i neki od govornika koji nam slijede, da su osigurana i određena sredstva u lokalnim proračunima za provođenje mjera iz rezolucije. I drago mi je zapravo da smo dobili podršku i sa sportskih borilišta, da smo dobili podršku na kulturnim manifestacijama, da smo dobili podršku od civilnog sektora, da smo dobili podršku od pojedinaca koji su se pridružili jednom našem apelu, a to je da u normalnome društvu nema alternative nultoj toleranciji nasilja nad ženama. Jer rodna ravnopravnost upisana je u sami srž vrijednosti Europske unije i nikad te vrijednosti ne smiju ostati samo formalno usvojene rezolucije, nego su one smjernice za akciju i za jasni stav za našu borbu protiv ove vrste nasilja, ali je to borba ujedino i za temeljne ljudske vrijednosti. Pozvat ću još jednom sve ostale lokalne jedinice u našoj županiji, u Republici Hrvatskoj, u sve zapravo progresivne pojedince da nam se pridruže u ovoj ne samo kampanji, nego u cjelokupnoj našoj borbi. Međunarodni dan žena obilježava se u spomen kada su žene zaposlene u tekstilnoj industriji prosvjedovale 8. ožujka 1857. u New Yorku, nakon čega su osnovale svoj sindikat. 167 godina kasnije borba za bolji položaj u društvu nije prestala. Jer u današnje vrijeme, kad žene na istim radnim mjestima kao muškarci imaju manje plaće, u današnje vrijeme kada žene visoko obrazovane teže dolaze do pozicija upravljačkih, na pozicije boljih plaća, mi moramo stati i dalje za svoje borbe, jer je to nepravedno. Ono što je danas grozno reći, da je Hrvatska u vrhu u Europskoj uniji u femicidu nad ženama. Da je u posljednjih 20 godina na 400 žena izvršen femicid. Da se nismo pomaknuli i da smo u stvari, ako možemo reći, najnesigurnije država u Europskoj uniji za žene. Ono
što definitivno je dobro da se u kazneni zakon uvrštava femicid. Međutim, ono što je žalosno da takve zakone koje smo imali do sad, da se nasilnici kažnjavaju blažim mjerama, da se često kažnjavaju uvjetno i da država nikakav iskorak po tom pitanju nije napravila. Pored ove rezolucije, Krapinsko-zagorska županija u koštac s ovim problemom ulovila se kroz razne programe, aktivnosti i akcije. Od 2015. godine, od kad smo usvojili Evropsku povelju o ravnopravnosti spolova, zapravo su te aktivnosti još intenziviranije i zasigurno proširene. Od 2012. godine imamo SOS telefon, od 2017. savjetovalište za žrtve nasilja, a od 2020. kad smo oformili naš dom Novi početak, odnosno sklonište za žrtve obiteljskog nasilja, mi smo zapravo zaokružili jedan cijeli sustav podrške ženama žrtvama nasilja. Ono što valja napomenuti da u kreiranju politika ravnopravnosti spolova u Krapinsko-zagorskoj županiji sve te godine veliku ulogu imalo je povjerenstvo za ravnopravnost spolova. Istaknute članice i članovi povjerenstva zapravo su svim dužnosnicima i onima koji rade u županiji pomagali u kreiranju takvih politika. I upravo su i to povjerenstvo izrodilo mnogo, mnogo dobrih projekata i mnogo dobrih inicijativa. Možda bi se vratila na trenutak na dom i sklonište za žrtve obiteljskog nasilja. Znači, osim zaokruženog tog sustava podrške žrtvama obiteljskog nasilja, važno je još napomenuti da smo prva županija u Republici Hrvatskoj koja osigurava i smještaj nakon izlaska iz doma. Znači, poruka svim ženama žrtvama nasilja i svim žrtvama obiteljskog nasilja je da u Krapinsko-zagorskoj županiji imaju zaista zaokružen sustav podrške. Imali smo i dvije sjajne aktivističke inicijative, a to su akcije već svima dobro poznate i tebe se tiče, poruke žrtava nasilja počiniteljima, sustavu, javnosti, koliko je važno prijaviti nasilje, koliko je važno reagirati na nasilje, jer nasilje se zaista tiče svih nas. Isto tako, jednu sjajnu inicijativu Progledaj oko sebe, aktiviraj se, koja zapravo progovara o predrasudama i stereotipima čiji smo svi na neki način robovi i koliko je važno osvijestiti kako upravo iz tih rodnih stereotipa i predrasuda se formiraju stavovi koji su onda podloga za nasilje u obitelji, nasilje u zajednici. Župan Željko Kolar je istaknuo da je Krapinsko-zagorska županija pozitivan primjer u tretiranju žena u poslovnom okruženju u kojem se bez predrasuda pristupa zapošljavanju i napredovanju. Gledamo da li su sposobni ili nisu sposobni, da li su ambiciozni ili nisu ambiciozni, da li su spremni timski raditi ili nisu spremni timski raditi. Da li su spremni raditi iskorake, da li su se spremni dodatno educirati i da li su spremni prekoračiti određene granice zapravo izvrsnosti koje mi smo si postavili kao zadatak. I na tom primjeru govorimo da su zapravo kod nas u Krapinsko-zagorskoj županiji žene te koje su zapravo nositeljice većine izvršnih funkcija u sustavu Krapinsko-zagorske županije kao ustanove, ali njezinih javnih ustanova i poduzeća. Od direktorice razvojne agencije, od direktorice poduzetničkog centra, od ravnateljice Zavoda za prostorno planiranje i uređenje, od ravnateljice za ustanove za zaštitu prirodne vrijednosti Krapinsko-zagorske županije, a isto tako od 8 pročelnika u mojem uredu, u mojem kabinetu, 7 su žene. I ne zato što su žene, nego zato što su sposobne, zato što su educirane, zato što su marljive, zato što su stručne i zato što žele i zato što mogu. Ako treba negdje pozitivan primjer, onda je to primjer na području Krapinsko-zagorske županije, a isto tako moram reći da na svim radnim mjestima za svoj rad jednaku plaću primaju i žene i muškarci. Ovime se postiže krajnji cilj da se ljude vrednuje prema mogućnostima, zaključio je župan, te dodao da sve ove inicijative i rezolucija Sigurno mjesto za žene nisu samo deklarativne, nego istinski doprinose stvaranju klime nulte stope diskriminacije i nasilja, pogotovo nad ženama.
Imitator Denis Bašić i glumica Andreja Baković gostovali su u našem jutarnjem programu povodom svog skorašnjeg nastupa u Brdovcu. Kako sam autor ističe, predstava po zakonu objedinjuje likove iz čaroli imitacije, a ima i primjese stand-upa. Suradnje i stvari po zakonu je predstava baš glavom i repom, tekst i ono što klasično što ide. Da li je... Pa ima svoju formu. Andreja je spomenula stand-up, dakle ona ima stand-up dionicu, dao sam je vatreno krštenje. Da, i to dugo. Onda imamo, mislim, predstava je tako koncipirana da ju je malo nezgodno inače u ovako intervjuima najavljivati, jer tako je sročena. Pa može se. Da, može se malo grubo, da. Ali kad bi išlo bilo šta dublje, kao da nekom prepričavaš film. Jasno. To je kombinacija... U stvari komedije, satirične komedije i stand-upa. E, upravo to. To je najkraće ono rečeno. Jedan prikaz društva, sigurno sa dozom kritike jer je tu satira u pitanju, ali ne samo i društva, nego i nas samih, kako se i mi u tome, jer često mi smo skloni optuživati za sve, ne znam, političare, činovnike, birokrate, sustav, ne valja ovo, ne valja ono. Mi tu malo sudjelujemo, nisu ti političari pali s Marsa, nisu podmitljivi. Nisu se sami baš doveli tamo gdje jesu. Jasno. Mogli smo i mi. Koje god, ne znam, uzima taj mito, nekomu ga mora i dati, jel tako? I ti koji uzimaju mito, kažem, nisu oni s Marsa pali, oni su, mi smo to, jasno. Jeli? A svakog jedna zgurno. Prilika čini lopova, a sad tu je stvar jeli, ljudske savjesti, ko će se kako ponijeti u nekoj situaciji. Onda što je vrlo važno, nismo išli puhati u rog ni jednoj političkoj opciji. Znači još uvijek si... nego onako, nekako sve nekakve segmente koje sam ja smatrao da bi bilo dobro malo pročešljati, smo pročešljali. I... Čovjek kao misaono biće, a ja si utvaram da to jesam, ne može ovo nekako sve mirno gledat, ne može gledat kako ljudi besciljno tumaraju sve više droge, alkohola, pogotovo kod mladih, nesigurnosti, pa onda sve ove nevolje koje smo prošli od korone ili potresa. Primjećuje se da je to više ili manje ostavilo traga i na ljudskim komunikacijama, tako dalje, i čovjek koji god voli ovu zemlju, pa čak i da ju i ne voli, ali živi u njoj, osjeća posljedice koje nisu od jučer ili prekjučer, nego dugi niz godina nebrige, ne samo materijalne, nego i moralno je društvo svedeno na jedan pličak, a kad se uopće može i nazvati pličakom, u pličaku se ipak možeš malo... To što je Gutović rekao, nije, kako se na njegov zove Šojić, nije Šojić narasto, Šojić uvijek tu, nego mi padamo. Ajmo, poštovani gledatelji, tada ekskluzivno za TV Zapad, vidjeti šta bi osobe koje Bašić imitira u svoje predstavi čarolija, imitacije, rekli za novu predstavu po zakonu. Za TV Zapad, Goran Milić. Slavko Linić, izvolite. Tak, da biste me bolje razumili. Jedino mjerilo kvalitete predstave pokazat će se u budućnosti po tome koliko je Bašić uplatio poreza od svoga rada. Porez je standard i mjerilo svih vrijednosti ovoga društva. Pa gledajte, da li je to smiješna predstava ili nije, ja kao legalista i pravnik ne mogu znati jer nemam te standarde i te kvalifikacijske mogućnosti. Ali pošto je tu riječ o predstavi po zakonu koja može prejudicirati i potencijalne zgode koje mogu biti nezgode, ja bih preporučio da se osnuje komisija koja bi bila sastavljena od naših uglednih pravnika, možemo i gospodina Turudića, dok još nije preuzeo dužnost, angažirati tu komisiju, ali isto tako i eksperte iz dramske struke, čak ne samo iz Hrvatske, nego iz regiona. Pa da oni donesu sud, da li to je ili to nije smiješna predstava. Ma šta priča ovaj
slušaj me sine, tata će ti reći 24.3. sa kina Brdovec bine humor pršti sine. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje poluoblačno vrijeme. Jutarnja temperatura kretat će se od -1 do -2, a najviša dnevna od 9 do 11 stupnjeva. Poštovani gledatelji, stigli smo tako i do kraja današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici, na portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želim vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.